iz Vancouvera, gospodin Ante Polić, Vancouver, Kanada. Ante? Poštovanje, moja pjesma odnosi na emigrantski život. Moja majka. Moja majka, hodam s dubokim mislima i tražim moju milu majku, tražim je, ali naći je ne mogu. Gdje si moja mila majko? Otišla si daleko i daleko, više ne u povrat svome domu. Majko, o majko, otišla si daleko u beskrajne visine, ti ostavi svoga sina, još ni punih 7 dana, ostavi ga tako malog, ostavi ga na rukama drugih majki, a ti ode k anđelim čuvarima, koji te rado čekaše rašireni krila, ti dobra mila moja majko, ni svojim me mlijekom nisi zadojila, otišla si tako brzo, ni poljubac mi nisi dala. Sin ti osta na rukama hrvatske majke, koje ga ohraniše svojim mlijekom, ja nemam druge majke, moje majka je moja hrvatska domovina. I tražim je da mi dadne svoj zagrljaj, zato lutam tuđim svijetom, a ne mogu doći k njoj i ona je u ropstvu tuđina. Ti majko, tvoj sin s mislima hodi, ide misli kad će doći tebi, ti me čekaš rašireni ruku, da me pregrliš i da mi daneš svoj slatki majčin poljubac. 75. godine.